Ćao svima, ja sam Džana. Ja ću vas upoznati sa živinčkom pistom, kako je sve počelo. Ovdje sam ja provela svoje djetinjstvo. Ovdje sam brala jagode. Ja sam se igrala u ovoj šumi iza. Pa što je to sve važno? Važno je da vas poznam s tim da je prije 40 godina na ovom dijelu, na ovoj pisti, snimljen film Partizanska eskadrila, rediteljem Hajrudina Šibe Krvavca. Glavne uloge su bili Ljubiša Samardžić i Radoš Bajić, vama poznati u filmu kao Žare i Dalibor. Danas ćemo pričati o tome, posjetit ćemo sve dijelove, sva mjesta gdje su stojali svi avioni, kako se to sve odvijalo. Idemo mi da vas upoznam sa svim tim. Na ovom mjestu gdje sad stojim, tu Ljubiša Samardžić u filmu, odnosno Žara, ulazi kad hoće da ukradu avion. Tu je bila nekad predivna grabova šuma. Dobre, tu smo. Boga mi, neće biti lako. Tačno na ovom dijelu gdje se ja nalazim, tu je bila rampa. To se vidi u filmu. Kad nailaze Ljubša Samardžić i Radoš Bajić, odnosno u filmu poznati kao Žare i Dalibor. U tom trenutku im zaustavlja njemački vojnik koji se nalazi tačno ovdje, kod ovog hangara. To danas izgleda onako malo drugačije. Pazi, prosipaš benzin. To i hoću. A na ovom dijelu gdje sad stojim, ovdje je zapaljena cisterna. A ovdje Žara pokušava da upali njemački avion. To je na ovom dijelu. Baš ovdje ovako. A ovdje su popaljeni avioni. A sa ovog mjesta su Žara i Dalibor poletjeli sa ukradenim avionom.